test, jedna. I što sad djeca očekuju u ovoj predsvećih mjesec dana? Božić! Valjda poklone. Da, to je Božić dolazi. Šta te guraš, čovječ? Anton Trojna je predsjednik Obrtničke komore Zagreb. Vesela atmosfera, kiša nije upropastila. Što se događa? Pozovite vaše građane malo da je. Evo, otvaramo Obrtnički advent. Obrtnički advent u prolazu Matice hrvatskih obrtnika, Ilica 49. Pozivam sve građane grada Zagreba, ali naravno i putnike, namjernike, sve goste koji da dođu ovdje kod nas u Ilicu, Ilicu 49, da obiđu Obrtnički advent. Ovdje će se događati razno razni programe, subotom popodne, nedjeljom ujutro, a prvenstveno program je predviđen za djecu, gdje će biti od razno raznih radionica, gdje će biti oslikavanja, gdje će biti filmova dječji, gdje će biti nastupa dječjih zborova. I treba samo jednostavno doći i pogledati. Sad ste gospođo Mrazica, što ste vi? Čujte, odmah moramo raščistiti tu situaciju, jer ja vam ne mrem cele godine sjediti doma da bi sama u 12. mjesecu nosila darove. Ja sam vam poduzetnica, obrtnica. I znate kako to ide, borite se za život. Malo ste tu, malo ste tam. I ja sam vam zato gospođa Mraz. Jes da sam neka danja rođakinja. Ali gledajte, nemojte misliti da ja nosim samo poklone. A ne. Ja i očekujem poklone. Znate, ruka ruku mi ide. Nije ona kako su stari Zagrepčani to delali. Ako neko hoće gospod, neki gospod ili gospođa meni kroz dimnjak spusti poklon, dobro je na vek došao. Ali, najveće i najviše ono kaj bi mi pasalo, da se setimo starih običaja, bontona, dostojanstva i galancije. I onda bi nam svima bilo puno lepše na tom svetu. Pet, četiri, tri, dva, jedan, palimo! I ništa. Ej, ispočetka.